tenzije na nacionalnoj razini nakon sjednice Hrvatskog sabora na kojoj je oporba ometala premijera Andreja Plenkovića u izlaganju godišnjeg izvješća o radu vlade. Nikola Grmoja danas poručuje Plenkoviću da je on taj koji dijeli narod, a ne oporba. Gostujući u točki gledišta, Andro Vlahušić otkrio kako je u odličnim odnosima s Dubravkom Šuicom i kako se dopisuju. Javnost je otkrio da je Marko Potrebica rekao da je Šuica izdajica, Potrebica pak danas bez komentara. Provjerili smo što kažu građani, podržavaju li restrikcije i zabranu iznajmljivanja novih apartmana. Uspomena više od 50 žrtava stradalih na otoku Daksi 1944. danas odana počast na Boninovu. Dobar večer u Dnevniku na znakovnom jeziku. Jučerašnja sjednica Hrvatskog sabora ulazi u povijest jer je oporba iz protesta onemogućila premijeru Andreju Plenkoviću neometano izlaganje godišnjeg izvješća o radu vlade. Taj protest Plenković je danas nazvao potezom očajnika, a saborske zastupnike koji su ga ometali lupetalima i lončarima. Danas mu je na sve uzvratio Mostov Nikola Grmoja. Gledajući unatrag, a posebno u posljednjih... Oporba je lupala, vladajući su premijeru Andreju Plenkoviću pljeskali u znak potpore nakon predstavljanja godišnjeg izvješća o radu vlade. Na današnjoj sjednici vlade premijer se obrušio na oporbu i poručio da su to lupetala i lončari te da dijele Hrvatsku. Mostov Nikola Grmoja nije mu ostao dužan. Čovjek koji naziva zastupnike oporbe koji su dobili 200.000 glasova više nego vladajuća većina, naziva lončarima, jadnicima. Meni jučer u live, dakle na RTL-u upada i poručuje novinarki zašto ste zvali tog lončara, dakle on bi određivao i ko smije nastupati u medijima i onaj koji dijeli narod. A uistinu on priča o dvije Hrvatske, postoje dvije Hrvatske, ova Plenkovićeva koja je u službi tajkuna, banaka, korporacija, i one Hrvatske koja želi jednake prilike za sve, one Hrvatske koja želi pošteno živjeti i dostojanstveno živjeti od svoga rada koju predstavljamo mi u oporbi. Oni su ti koji ne dopuštaju da građani imaju jednaka prava i uvjete za uspjeh neovisno članskoj iskaznici, oštar je Grmoja, koji kaže kako su i povećanje minimalne plaće i ostale mjere vlade koje su danas predstavljene dio predizbornog folklora, no da brojke govore svoje. Ako vama 500.000 ljudi odlazi iz zemlje, znači da ne radite dobar posao. Ako vam je u prošloj godini 48.000 ljudi Hrvata otišlo iz Hrvatske, uveli ste 56.000 stranaca, ja mislim da je to dovoljan pokazatelj kakvu politiku provodite. Plenković je na sjednici vlade zahvalio dijelu oporbe koji nije stvarao buku, te istaknuo kako je to uvijek istih 20 ljudi koji ometaju rad Sabora. Grmoja smatra da su postupili ispravno, a nije krio mišljenje o drugim političkim opcijama koje su postupile drugačije. Buka je bila zaglušujuća, oni koji nisu lupali za mene, ja ih ne smatram oporbom. Dakle, ako netko krši poslovnik i vi na to ne odgovorite, ako netko provodi bezakonje, a vi šutite, dakle, vi ste po meni suočesnik. Da, Domovinski pokret i socijaldemokrati nisu lupkali, ali ja njih i ne smatram oporbom. Dakle, to su HDZ-ovi budući mogući partner. Inače, sljedeće nas godine očekuju 3 ciklusa izbora, među kojima su svakako najiščekivaniji oni parlamentarni, čiji se datum održavanja još uvijek čeka. A zanimljivo je posljednjih dana i na lokalnoj političkoj sceni. Gostujući sinoć u emisiji Točka gledišta, nezavisni gradski vijećnik i bivši gradonačelnik Andro Vlahušić javnosti je otkrio kako je u odličnim odnosima s također bivšom gradonačelnicom Dubravkom Šuicom. U priču oko Šuice uključio je i Marka Potrebicu, koji pak danas nije htio komentirati njegove navode iz emisije. Gospođa Šuica je gradonačelnica Dubrovnika, jučer je bila u gradu, bila ispred gradske kavane, lijepo smo se javili jedno drugome. Jeste popili kavu? Bio sam na sjednici, morao sam govoriti, pa ona je pošla u Strasbourg, sinoć presjedala je a inače biste popili dan? Pa mi smo super, odlično, dopisivali smo se cijelo popodne, sinoć sve. Ozbiljno? O čemu? O gradu. O gradu? Da, javila mi je, u ponoć mi je poslala poruku, evo upravo završila sastanak 27 ministara vanjskih poslova. Ona vama u ponoć šalje poruku. Pa niti je to nešto nenormalno. Nisam ništa... A goruća tema posljednjih dana su restrikcije i zabrane gradnje novih apartmana. Što o svemu misle građani i kako komentiraju gradonačelnikove najave, provjerili smo na terenu.
U javnom prostoru često se vodi žestoka rasprava o apartmanima. Sve je počelo kada je gradonačelnik Mato Franković prije nepunih mjesec dana kazao kako će grad Dubrovnik prvi u Hrvatskoj ograničiti daljnje širenje apartmana, odnosno kako je potrebna rekategorizacija. Posebna bura oko apartmana digla se na prošlotjednoj sjednici gradskog vijeća, a građani restrikcije komentiraju na sljedeći način. Mislim da je aktualni gradonačelnik u pravu jer stvarno ljudi iznajmljuju sve i svašta. A opet treba naći način za ne dirati ljudima u kruha. Mislim da je grad Dubrovnik turistički grad i da ne bi trebalo dolaziti do takve situacije da se ljudima uzima kruh iz usta, iako smatram da neki apartmani koji se zovu apartmani, to ne bi trebalo biti. Kao što su razne garaže, zaista i stambene zgrade, jer tamo gdje ja živim ima jedna stambena zgrada gdje imate male djece koja plaču u ponoća, a gosti se zabavljaju po balkonima. To nisu tarace, nego balkoni do 2 sata po ponoća. Mislim da nisu potrebne. Zašto? Pa zato što mislim da ljudi imaju pravo iznajmljivati. Mislim da nije to potrebno. Mislim da sve treba ići svojim tijekom, samo treba davati dozvole apartmanima koji to zaslužuju biti, da se to stavi na određenu razinu. Drugi su pak nešto drukčijeg mišljenja. Pa ja mislim da bi trebalo smanjiti. Stvarno previše ima tih apartmana i te garaže, auta previše, a garaže se koriste kao nužni smještaj i tako. Mislim da bi trebalo to dosta smanjiti. Ja bih vam na to pitanje odgovorila tako da u biti treba nam jedna cjelovita strategija. Jedno, restrikcija apartmana je samo diranje 1% priče. Treba nam 100% priča, sustav, kakav turizam želimo, što je rekla Nikolina Trojić, ako se ne vara. Moramo se odlučiti, hoćemo visoko kvalitetan turizam, hoćemo jeftini, hoćemo elitni, ne možemo sve. I opet idemo na to, na sistematski pristup stvarima. I ono što bi rekao jedan naš sugrađanin koji, ja mislim, više i ne živi u Dubrovniku, Stjepan Srhoj, moramo donositi politike utemeljene na dokazima, a ne cipe-cipe. Oko priče s apartmanima aktivan je i bivši gradonačelnik Andro Vlahušić, koji smatra kako privatni smještaj treba dodatno poticati, a ne zabranjivati. U više navrata osvrnuo se i na to kako je zahvaljujući privatnome smještaju obnovljena većina stanova u povijesnoj jezgri grada, te kako su privatni vlasnici zadnjih 20 godina uložili puno više u obnovu spomeničke baštine nego grad. Zbog lošeg vremena umjesto nadaksi danas je na Boninu odana počast svim žrtvama koji su 25. listopada 1944. pogubljene bez optužnice, suđenja, bez ikakvog obrazloženja i bez mogućnosti ikakvih pravnih lijekova. Strijeljana su 2 dubrovačka gradonačelnika, 8 društveno najaktivnijih svećenika i nepoznat broj građana. U spomene 53 žrtve stradale na otoku Daksi položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Hrvatskome rodu, za tebe molimo, za te žrtvujemo. Inače sam ja dijete onoga vremena, nećete više imati prilike da govorite sa čovjekom koji je živio u onom vremenu. Ja sam sa Hrvatskom vojskom zarobljen u Dravogradu sa 140.000 hrvatskih vojnika. I završio sam u 4. redu, tako da sam sudionik križnog puta. I onda, kako bih rekao, znam kako je to onda bilo vrijeme, znam kako se stvarala Hrvatska, znam kako se izgubila Hrvatska i znam opet kako su ovi ginili, opet da dobijemo Hrvatsku vječnu, nadam se za uvijek. I ja se moram sjetiti mog oca koji je imao jednu malu palmicu na Daksi posađenu i mi smo onda preko ljeta, dok je bila sezona kupanja, išli tamo to zalijevali, pazeći da u 10. mjesecu ne idemo
jer se gledalo, nadziralo, zapisivalo ko ide i tako dalje. Sad kad imamo slobodu, kad već 30 godina uživamo takvu slobodu, jednostavno nam je obveza, dužnost i nekakva civilizacijska norma da se i na taj način obraćamo svojim bližnjima. Lijepa naša zemljo Hrvatska. Ja sam upravo zapjevala pjesmu Život svoj prikazujemo Bogu za slobodu hrvatskom narodu. Mislim da ta pjesma baš sve kaže. A evo, znamo svi šta se dogodilo ovdje i žao nam je što nismo uspjeli na Daksu. I evo, nisam položila ovdje svijeću, nego je nosim još za Petra Pericu, koji je bio autor pjesme Zdravo djevo, kraljice Hrvata i Do nebesa nek se ori. To smo pjevali u busu i opet ćemo do Splita i žao nam je što nema nas ovdje puno više od gradonačelnika, crkvenih vlasti i da to bude baš, evo ovdje vidim crkvu i ja sam mislila kad sam došla da će biti tu misa, komemorativna misa u crkvi, pa lijepo ovdje položi vijence, svijeće. To je izostalo. Najprije ja sam pripadnik 4. brigade, inače sam pukovnik, bio dozapovjednik 1. samostalne satne 4. brigade i tako bi puno znači kad se mojim prijateljima dođe, donese se cvijeće, vijenac i tako dalje, isto tako znam šta znači i ovima koji su poslije ovog Drugog svjetskog rata, dakle, koji su poginuli i pobijeni, pa je red da im se donese upali svijeća, znak ipak da im se donese cvijeće. I moram spomenuti da je jako puno ljudi koji ne znaju gdje su njihovi bližnji, jer Daksa je čak jedno od manjih stratišta na dubrovačkom području. Mi ne znamo čak ni koliko je ljudi ubijeno na Orsuli, jer se spominje da je samo u jednoj šihti 20-ak ljudi ubijeno, a 11 tijela je iz mora izvučeno. Neki su zapeli, kad su ih bacali na provaliju, neki su zapeli među granama, pa se onda tijelo tako raspalo, pa onda to nije tijelo moglo kasnije plutati po moru i tako. Mislim, grozne priče. Jednostavno, 697 ljudi je iz Dubrovnika ubijeno, od toga ih je 60-ak samo na Daksi. Lijepa naša zemljo Hrvatska. U nastavku informativnih minuta donosimo ove vijesti. U gradu danas boravila čak 3 kruzera iz grada Dubrovnika, kažu kako je ovo danas bila izvanredna situacija i da je jedan kruzer bio manje kapaciteta sa samo 900 putnika. Dubrovkinje se požalile da se ne mogu naručiti na ultrazvuk dojki. Provjerili smo u čemu je problem. Donosimo razgovor s voditeljem centralnog naručivanja Zdravkom Cvitanovićem. U nastavku programa slijedi emisija Dečko, dama i Jana s Anom Barbara Hum. Ponovno se aktualiziralo pitanje naručivanja za ultrazvuk dojke. Nekima je problem što se čeka godinu dana, dok drugi dio građana ukazuje na to da se niti ne mogu naručiti preko liječnika opće prakse. Iz bolnice tvrde kako je problem kompleksan, a pojašnjavaju i zašto se za tu pretragu čeka tako dugo. Pojedine Dubrovkinje požalile su se na društvenim mrežama na situaciju vezanu za naručivanje za ultrazvuk grudi u općoj bolnici Dubrovnik. Tvrde kako ih na centralnom naručivanju odbijaju uz izliku kako to treba učiniti liječnik opće prakse, a da obiteljski liječnici nemaju dovoljno termina na raspolaganju. Šef centralnog naručivanja pojasnio je proceduru. Pa pazite, nakon pregleda liječnika plastične kirurgije za dojku, vi se možete naručiti kod nas na šalteru, mailom, ili preko liječnika obiteljske medicine koji imaju isto tako dostupnicu za naručivanje za godinu dana. Svi liječnici obiteljske medicine, dakle primarne zdravstvene zaštite na području županije Dubrovačko-neretvanske imaju mogućnost naručivanja. Ali što je? Tu je stvar da zapravo dnevno imamo 12 termina za ultrazvuk, od toga 70% pripada primarnoj zdravstvenoj zaštiti, dakle ostatak pripada općoj bolnici Dubrovnik, to jest nama na naručivanju.
Međutim, u bolnici se na takvu pretragu čeka godinu dana, pa se zato daju termini sada primjerice za listopad 2024. Iznimka su, napomenuo je Cvitanović, onkološke dijagnostike koje se rade na tjednoj bazi i to zahvaljujući dolascima gostujućih liječnika. Termini za naručivanje otvaraju se 2 puta tjedno, ponedjeljkom i srijedom, no problem je, prema riječima šefa centralnog naručivanja, u nedostatku termina, ali i nedolascima pacijenata na dogovorene preglede. U 8. mjesecu je bilo 14 neopravdanih, dakle nitko od tih pacijenata ili pacijentica nije nazvao i otkazao svoj termin, nisu došli. U 9. mjesecu je to poraznije, 23 termina su nam propala zbog neodgovornih pojedinaca pacijenata ili pacijentica koje nisu našle mogućnost samo okrenuti jedan broj i reći ili poslati mail. Mi godišnje sa svim dijagnostičkim pretragama bilježimo jako velike gubitke koje prelaze preko 1 milijun eura. Dodatni problem stvara činjenica da u cijeloj županiji imamo 4 doma zdravlja koja su opremljena za ultrazvuk grudi plus Dubrovačku bolnicu. U Domu zdravlja Dubrovnik takva se pretraga ne može napraviti. Samo da je 2 liječnika obiteljske medicine da su se educirali za ultrazvuk, dakle to bi se smanjila lista čekanja sigurno ispod 200 dana koliko bi možda bilo to čekanje. Nažalost, kod nas to tako ide i do kada će to tako, ali kažem ne znam. Samo da se odgovorni ljudi malo da se stave za to, počeš od ministarstva, županije, mislim da bi se to bilo kudi kamo drugačije vidljivo i kudi kamo drugačije riješeno. Cvitanović je istaknuo kako žene naše županije zaslužuju kvalitetnu zdravstvenu skrb, te da je šteta što im se to u punom smislu ne može i pružiti, i to zbog nedostatka specijalista i činjenice da svi gravitiraju prema općoj bolnici, zbog čega dolazi do preopterećenosti i dugog čekanja. Ostajemo na ovoj temi. U Mokošici je upravo u jutarnjim satima obilježen Dan ružičaste vrpce. Ženama je na modelu dojke korak po korak prezentirano kako napraviti samo pregled. Listopad je mjesec borbe protiv raka dojke. Povodom toga u Mokošici je obilježen Dan ružičaste vrpce gdje se pokazalo kako napraviti samo pregled dojki. Prije samog pregleda potrebno je u ogledalo pogledati dojke i vidjeti da li postoji neke promjene u veličini, u položaju, u izgledu dojke. I to postoje 2 pozicije, ispred ogledala sa spuštenim rukama i ispred ogledala sa podignutim rukama. Jer kad podižete ruke onda se prati i pokret dojki. Nakon vizualnog pregleda slijedi palpacija dojke koja se preporučuje obaviti u ležećem položaju ili za vrijeme tuširanja. Ako je u ležećem položaju, tu na toj strani dakle, treba ruku podići i staviti iza vrata i onda suprotnom rukom se pipa. Dakle, kružni se rade i mora se obići cijela dojka s vanjske strane se s kružnim pokretima rade prema unutrašnjosti sve do ovdje do bradavice. Kad se dođe do bradavice, promatra se, može se lagano stisnuti da se vidi da li postoji sekret. Bitno je istaknuti kako samo pregled nije dovoljan za rano otkrivanje raka dojke. Veliku ulogu igra i odazivanje na mamografski pregled. To bivaju sve žene od 50 do 69 godina, 2 puta svake 2 godine. U tom koverti dobiju znači točno datum, sat i vrijeme kad se treba javiti na rendgen. Edukaciju samopregleda provode i patronažne sestre. Dobrobit tega je što to možemo raditi u intimi obiteljske kuće, jer posvetimo se ženi, možemo joj pokazati. Kao važnost educiranja o raku dojke, ali i kao podrška oboljelima na maslini ispred zdravstvene ustanove Mokošica stajali su ružičasta vrpca i rozi baloni. Da se šta više educiraju i radio samo pregled i jedna velika podrška za sve koji ide tu u Mokošici i da vidio da se nešto događa s patronažom medicinskim sestrem i sa javnim zdravstvom. Povećan rizik za oboljenje imaju one žene čije su primjerice majke imale rak dojke, žene s prekomjernom tjelesnom težinom, žene koje nisu dojile, koje su uzimale hormonsku nadomjesnu terapiju duže od 5 godina i sl. Zbog toga se često apelira na redovite preglede, a prema posljednjim objavljenim podacima registra za rak, u Hrvatskoj je lani od raka dojke umrlo 647 žena.
Zanimljivo za kraj, u Dubrovnik su danas uplovila 3 kruzera. Iz grada Dubrovnika su obavijestili kako je riječ o izvanrednoj situaciji koja neće biti uobičajena, a spomenuli su na svojoj službenoj Facebook stranici kako je jedan od 3 kruzera manje kapaciteta s 900 putnika. Ukupan kapacitet kruzera je 6100 putnika, a borave do 19 sati. Iz grada su naglasili kako su u dogovoru s lučkom upravom onemogućili rezervacije termina za zaustavljanje autobusa na Pilama za jednodnevne izlete, a sve kako brojka posjetitelja u povijesnoj jezgri ne bi prešla održivi broj. Vrijeme je za sport. Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Bivši igrač malonogometnog kluba Skver Antonio Konsuo ispisao je povijest zagrebačkog futsal Dinama. U povijesnoj utakmici u glavnoj rundi Lige prvaka Dinamo je slavio protiv prvaka Švedske, momčadi Orebroš čak 8-1, a prvi pogodak dijelo je mladog Konsua. Evo njegovih dojmova nakon prve pobjede. Pa za početak bi se htio zahvaliti na čestitkama. A što se tiče same utakmice, mislim da je najvažnije to da smo utakmicu ušli ozbiljno i maksimalno koncentrirani, što je trener cijelo vrijeme pri utakmici naglašavao da moramo biti ozbiljni i bez nekog podcjenjivanja, jer svi su nastavljali ulogu ogromnog favorita. Rano smo zabili i otvorila nam se utakmica i mislim da smo odradili jednu jako dobru utakmicu i da možemo biti zadovoljni na kraju s rezultatom. Lijepo otvoriti taj i premijerni povijesni nastup u Ligi prvaka pobjedom i bilo je stvarno lijepo vratiti se ponovno u Cibonu za koju nas vežu stvarno lijepe uspomene i nadam samo da što sezona bude išla da će atmosfera i oko kluba biti sve bolja i da će nas sve više i više navijača dolaziti pratiti na utakmice. A nogometni klub Jadran Luka Ploče je preko svoje Facebook stranice objavio kako više nema ulaznica za nogometni spektakl utakmicu osmine finala Kupa Hrvatske koju Pločani igraju na svom terenu protiv Splitskog Hajduka u utorak 31. listopada od 14 sati. Postavljaju se montažne tribine, kapacitet je povećan te se očekuje oko 3000 navijača. Sigurno više od 3000 navijača jer sad nam se u zadnji tren najavila i Torcida koja u prvi mah nije htjela uopće kupiti ulaznice jer njima je to bilo skupo, međutim mi nismo mogli staviti ispod 20 eura zbog montažnih tribina, svaka stolica nam košta najam tribine, najam stolice nam je 20 eura, tako da mi zapravo nemamo zarade nikakve na stolicama, stvarno smo htjeli da napravimo spektakl da što više tu ljudi skupimo. To nam je bio osnovni primarni cilj. Evo sad ćemo morati nekako se organizirati da barem Torcidi da ih ne ostavimo skroz bez utakmice pa da i nekako neko stajanje pokušamo organizirati između tribina, pa evo sad ćemo to pokušati nekako u dogovoru sa sigurnosnog aspekta da vidimo hoće li to moći izvesti pa da i oni ne ostanu zakinuti. Tako da ovo ostalo sve ide po planu, ulaznice su razgrabljene doslovno u jedan dan, tako da očekujemo pravi spektakl. Evo još se molimo da ne bude kiše, da bude barem oblačno vrijeme, da ne pada. Evo to nam je nekakva želja. Nakon što su u prvenstvu bez greške u 4 utakmice ostvarile 4 pobjede, odbojkašice Dubrovnika danas očekuje dvoboj protiv ekipe Šibenika u sklopu utakmice Kupa Hrvatske, polufinala Regija Dalmacija. Prethodno su bile bolje od ekipe Župe Dubrovačke 3-0, a u slučaju pobjede protiv Šibenika, dubrovačke odbojkašice doći će na korak do plasmana među 16 najboljih ekipa u Hrvatskoj. Pa evo, dakle, nakon 4 pobjede danas igramo kup protiv trećoligaša Šibenika. Očekujemo pobjedu i nadamo se da ćemo nakon toga igrati sa pobjednikom između Trogira i Zadra. Što se tiče ove sezone, zaista mlada, ali evo po svemu sudeći ekipa koja je favorit za naslov u prvoj ligi.
Pa da, doveli smo 2 igračice, Laura Gnjatović i Lara Dežulović. Stvarno očekujemo izvrsne rezultate i nakon odličnih priprema, evo, stvarno nemamo se čega bojati. S ovom najavom, poštovani gledatelji, zaključujemo večerašnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! U nastavku slijedi detaljna vremenska prognoza. Promjenjivo uglavnom na Jadranu, u gornju i unutrašnjosti Dalmacije s mjestimičnom kišom, lokalno moguće izraženijim pljuskovima s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren jugozapadni u Gorju i na sjevernom Jadranu i jak. Poslije podne na sjevernom i južnom Jadranu zapuhat će umjereno do jako jugo i južni vjetar u jačanju. Najniža temperatura zraka između 11 i 15, na moru od 14 do 19, a najviša dnevna između 18 i 23 Celzijeva stupnja. Na jugu Hrvatske vjetrovitije uz umjereni jak jugozapadni vjetar, neće biti posve stabilno, pa je povremeno moguć pljusak s grmljavinom osobito u noći i ujutro, dnevna temperatura od 22 do 24 Celzijeva stupnja. Na Dubrovačkom će se području tijekom cijelog dana izmjenjivati sunce i oblaci. Tijekom jutarnjih sati moguća je i kiša uz umjeren do jak južni vjetar koji će tijekom dana i noći oslabiti te okrenuti na slab jugoistočni. Temperatura zraka kretat će se između 18 i 20 Celzijevih stupnjeva. Dani pred nama uglavnom promjenjivi uz sunčana razdoblja, ali i kišovita razdoblja, moguće praćena i grmljavinom. Nedjelja pak donosi razvedravanje i sunčano vrijeme. Temperature zraka kretat će se između 18 i 21 Celzijev stupanj. Nastavljaju se nepovoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji. Visoke temperature zraka i izražena južina mogu kod meteoropata doprinijeti slabijoj koncentraciji, glavobolji, razdražljivosti i smetnjama sa snom u noći na petak. Pojačane tegobe mogu osjećati i kronični bolesnici, zbog čega im se savjetuje pridržavanje uputa liječnika i izbjegavanje suvišnih napora. Sada slijedi emisija Dečko, dama i ja na Sanom Barbara Hum. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji, srdačan pozdrav!